Evo ga, Ivan Kralj je s nama, dobar dan i dobro nam došao. Imamo u najavi, čini mi se, 2 predstave. Ja ne znam koliko ih vi imate, imamo ih mi još više. Ali... Imate i više, mi imamo 2. Pa možemo prvo te 2, a sad s obzirom na obljetnicu koju slavite i na sve ovo što imate tijekom cijele godine, vidjet ćemo koliko budemo imali vremena. Imamo mi prije tih 2, zato kažem u petak, već imamo nešto na petak 13. To je ovaj naš standardni program Freaky Friday koji radimo za našu posebno ekstremniju publiku, rekli bismo. A onda festival Novog cirkusa, naravno, u nedjelju i ponedjeljak u Zagrebačkom kazalištu mladih. Onda krenimo sa tom Freaky Friday, 13.6. u pogonu Jedinstvo. Tako je, da. O čemu se radi? Osim što je petak 13. još je i noć punog mjeseca, čini mi se. Tako je, sve znate. Pa da, evo jedan termin koji smo mi odabrali svaki, evo za 3. godinu za redom, slaviti na neki način, s obzirom da mnogi ljudi ovako praznovjerni ne vole ni izaći iz kuće u te dane, boje se crnih mačaka, ljestava, ne znam čega sve ne. I upravo smo onda nekako željeli spojiti to sa nekim umjetnicima koji se poigravaju sa nesrećom i sa strahom i sa nečim bizarnim, rekli bismo. Koje se neki također boje vidjeti i tako malo. Da, možda bismo, to sam mislio nekada, kao kad idete u avion, pa onda morate imati onu vrećicu za povraćanje za neke ljude i let avionom strašan. Da, riječ je o freak show, dakle onaj glavni, centralni dio večeri, koja je zapravo multidisciplinarna, jer uvijek radimo i izložbe i glazbu, puštamo i, dakle, jedan širi, recimo to tako, koncept. Ali, evo, zvijezde ovog petka 13. ovog Freaky Friday u 13.6. skoro sam zaboravio koji je dan, su zapravo, jedan od njih je zapravo zaista jedna legenda tog, mogli bismo reći, pokreta modernog sideshowa ili freak showa. Riječ je o Zamori, The Torture Kingu, ili kralju torture. Jedan čovjek kojeg se moglo vidjeti u puno tih emisija koje se bave bizarnim ljudima koji hodaju planetom, od Guinnessovih knjiga rekorda do Stan Leeove serije Superhumans. Dakle, čovjek koji je zapravo iznenadio ne samo tu zajednicu obožavatelja samog freak showa, nego i samu znanstvenu zajednicu, s obzirom da su brojni eksperimenti na njegovom tijelu pokazali kako na izniman način može kontrolirati vlastitu bol. Znači čovjek preko kojeg prelaze automobili, koji za one koji se boje, ne znam, probija tijelo nekim čudnim stvarima. Dakle, ono što bi nama zapravo običnim smrtnicima izgledalo smrtonosno zapravo, kod njega prolazi bez kapi krvi, bez ikakvog osjećaja traume. To je interesantno što kad ste rekli bez kapi krvi. Kako to sad da je tu, ok, ja bih ga pitala, ali možda vi imate kakvu informaciju kako se to dobije? Gledajući ove inače te dokumentarne emisije koje su ga proučavale, mislim da se sigurno riječi o zapravo specifičnom individu i kao što se mi svi zapravo rađamo sa specifičnim talentima. Je li moguća tolika kontrola uma ili u čemu je? Dakle, mislim da postoji nešto sigurno i prirođeno, ali definitivno je on i proveo puno vremena proučavajući razne istočnjačke tehnike, meditacije, samohipnoze. Dakle, na različite načine kontrolira vlastito tijelo, da zapravo ga poznaje i iznutra, ono što mi zapravo, mi onako u mraku možda jedva napavamo naš prst, neki od prstiju. Zna gdje će se bocnuti, recimo od tu do tu, pa da... Na primjer, ili kroz biceps, dakle, mislim, postoje mnogi performeri tako koji rade neke takve stvari, ali površnosti, na primjer, kroz kožu, jel? I to je taj fenomen tih suspenzija gdje onda umjetnici objašnjeni vlastitu kožu vise u zraku i tu će biti Ana Laco koja će raditi predavanje o suspenzijama. Ali ovdje je zaista riječ o prolaženju kroz, dakle, samo tkivo mišićno, jel? I to je onako nešto što niko ne bi trebao pokušavati kod kuća, ali evo on to... Ne bez takvih priprema, mislim, interesantno je koliko su svi ljudi, ti ljudi dali truda i pripreme i vježbe, dakle to su godine i godine prije nego što su počeli nastupati. Pa svakako da, on ima 2 desetljeća iskustva, svaki od njih zapravo je rijedak na ovom planetu, rekao bih, nije da ih ima toliko puno. Zapravo mi je neobično zanimljivo kako ih uspijevamo upravo na taj zanimljiv dan jedan dobiti
da dođu s nekog drugog kraja planete baš u Zagreb. Osim njega, ko će još nastupiti na tom Njima se Freaky Friday? pridružuje jedna Šveđanka koja se također bavi jednom neobičnom vještinom za žene. Zapravo nemamo puno gutačica mačeva na svijetu. Dakle, nije to jedina njezini talent, ali je evo, u tom smislu jedna od tih rijetkih performerica koja je također nastupala u brojnim uz brojne velike i alternativne recimo koncerte od Marilyn Mansona dakle ti sideshow događaji se događaju ne samo u ovim klupskim recimo večerima u kojima se kreira kao predstave, nego često i kao dodatak nekom općenito alternativnom načinu života. To je jednoj urbanoj otkačenoj publici koja je spremna vidjeti te ekstremnije stvari i još više, zapravo još. Zanimljivo mi je zapravo u Zagrebu da postoji iznenađujuće velik broj, čini se, te publike. Mi smo inače, kad smo pokretali to prije 2 godine, taj program, smo se iznenadili već prvi put kada je umjesto očekivanih 50-ak, 100-tinjak ljudi došlo 300. Sam sideshow kao ime, naziv tog jednog izabranog fenomena, dakle i dobio ime po tome što se događa sa strane, dakle on je igra uvijek, nije bio glavni show, nego ako želite vidjeti nešto sasvim drugčije, onda odete tamo. A dakle, postoje je zapravo centar. Da, tako da tu postoji jedan apsurd, odnosno čudan paradoks. Ja sam prije dosta godina u Zagrebu zapravo isto pogledao jedan takav sličan freaky show, gdje su isto također gutali mačeve, neonske lampe, pa je bio potpuni mrak, pa se vidjela svjetlost iznutra. Na Eurokazu. Da, na Eurokazu. I zapravo iznenađujuće koliko postoji zapravo možda i nije iznenađujuće, ali zaista postoji publika za takve performere. Čini mi se, ne znam, je li u režiji postoje slike, neke fotografije tih bizarnih umjetnika, pa možda možemo pustiti nešto čisto ovako kao nekakav teaser. Možda imaju više za festival, čini mi se, nisam siguran da li smo pripremili ove fotografije, ali možda zato što je usred bijela dana, pa za to ipak treba doći i tu večer igramo i za 21 sat. I riječ je o programu koji nije za maloljetnu publiku. Evo imamo ovu, čini mi se, umjetnicu koja... Da, to je Ana Laco, znači Riječanka koja je nedavno i na Kultur šoku tamo na Opatijskoj rivijeri šokirala malo tamošnju publiku. Dakle, jedna naša zaista pionirka tih suspenzija koja će zapravo držati jedno multimedijalno predavanje, dakle, upravo da bi pokušala objasniti zašto uopće netko bi činio takve većini ljudi bizarne stvari i što je zapravo u pozadini toga. Ovo je Marijan Magdalene, ta švedska gutačica mačeva, jedna također burleskna izvođačica, manipulatorica vatrom, dakle, ona i Zamora zapravo često nastupaju u tom jednom paru, mogli bismo reći ljepotica i zvijer, s tim da i ona nekada zvijera, on ljepotica, možda tako. I evo, to je ta fotografija, okej. Nekad ćete vidjeti to u Indiji, recimo na nekim raznim tim slavljima, festivalima, gdje se mase ljudi zapravo, ovo što sada vidite, neki obični ražnjići recimo, ali ljudi tamo to da bi pokazali svoju sposobnost kontrole uma, čine i sa, ne znam, biciklima, velikim, dakle, objektima koje prolaze kroz njihovo tijelo i slušam vas, samo nemojte obraćati pažnju na moje grimase. Možda smo trebali upozoriti ovog gledatelja da ćemo ipak napasti s ovakvim fotografijama. I mene ste iznenadili, nisam znao da će ih biti ovdje. Da, pripremimo se. Okej, dosta. Ovo je jedna izložba Nela Donato, također jedna umjetnica koja će imati izložbu tu večeri. Dakle, Freaky Friday zaista pokušavate neke rubre umjetnika iz različitih sfera i domaće i strane spojiti i tu nastoje nekada i zanimljiva partnerstva zapravo. Evo, za sve koje zanima ovakva vrsta umjetnosti, performansa, 13.6., znači petak 13. u pogonu Jedinstva. Isto iz one vaše špice sa oblacima baš iz neba po Rebra krenuli. Dobro, što još imamo? Evo, već sutra zapravo u srijedu, cirkuska srijeda u drugom pogonu u konferencijskoj dvorani u Mislovoj najavljuje zapravo ono što će se događati za vikend. Riječ je o francuskoj skupini Kompanino Nova. Sutra ćemo znači gledati projekciju njihove predstave PPP koja je
2010. gostovala u Zagrebu. Riječ je o jednoj novožonglarskoj skupini koja manipulira tako neobičnim predmetima, vole to reći žongliranje nežonglirivim. Ono što je teško, dakle, eksperimentirali su od kaktusa do recimo leda, što je bilo zapravo dio te predstave, dakle, gdje je na sceni Travno u Novom Zagrebu u tom trenutku bila tona leda, ako možemo sada zamisliti da mi sad u studiju sjedimo i da iznad nas vise neke ledene kugle koje se tope pod ovim reflektorima kao mi sada i koje zapravo padaju bez kontrole te umjetnice. Dakle, jedan također veliki rizik izvedbe koji nikad nije predvidiv jednako. I ta umjetnica Fia Menar, inače nekada je bila muškarac, dakle transrodna osoba, koja zapravo kroz te neke metamorfoze tih neobičnih pojava kao što je led, ali i vjetar, u ovom konkretnom novom slučaju, pokušava tu neku svoju autobiografsku priču prenijeti široj publici, rekli bismo. I dakle u nedjelju i ponedjeljak u Zagrebačkom kazalištu mladih vidjet ćemo 5 izvedbi. Tu su 2 predstave, jedna je za djecu, La Première d'Enfant, to je poslijepodnevnog fena, tako jedna igra riječi, dakle gdje vjetar postaje zapravo glavni akter te predstave, gdje zapravo plastične vrećice koje na njemu lete postaju baletani, balerine u jednoj neobičnoj koreografiji koja je, čini mi se, za tu širu dječju publiku, ali i za nas odrasle koji se još osjećamo uvjerimo da magija postoji, predstavlja jedno tako čarobno baš iskustvo. Dakle, to je predstava koja igra u ZKM-u u nedjelju u 17 sati, u ponedjeljak u 11 i u 17, a večernja predstava koja igra svaku večer, dakle i nedjelju u ponedjeljak u 21 sat, je predstava Vortex u kojoj nastupa baš Fia Menar i koja zapravo ima tih mračnih momenta, pogotovo ako poznajemo tu njezinu priču koja je jako teška zapravo. I ona nekako kaže da zašto koristi plastične vrećice, zato što je riječ o jednom umjetnom materijalu koji nas toliko okružuje svakodnevno da smo već prestali ga primjećivati koliko je umjetan, koliko je artificijalan. I zapravo vidjet ćemo na sceni nju upravo odjevenu u hrpetinu tog plastičnog materijala, gdje zapravo pokušava pronaći tu pravu iskonsko sebe. Riječ je o pitanju jednog identiteta. Ali isto tako, čini mi se, predstava s kojom se publika zaista može identificirati nenužno poznavajući osobnu priču umjetnice. Dobro, vrlo je zanimljivo što se poigrava s tim fenom, tim toplim vjetrom koji zapravo nema uvijek baš pozitivne konotacije. Pa da, to isto kao kod nas ova južina, kad kažemo onako, vjetar zapravo, kao i općenito te klimatske promjene utječu na naša raspoloženja i kako se osjećamo i što radimo, što činimo. Postoje ta istraživanja za vrijeme kad puše u Europi fen, postoje velik porast samoubojstava zapravo. I dakako da ona istražujući Fia, dakle, očito izabere raditi sa tim jako teško ukrotivim i sa objektima koje je teško kontrolirati. Dakle, postoji veliko jedno dugačko istraživanje kao prošli puta sa ledom, dakle kako kontrolirati brzinu topljenja leda, isto tako kako kontrolirati taj vjetar. I onda, da, mislim da je proučila apsolutno sve referencije koje postoje o vjetru i ono, ako ste nekada uživali u filmu Vrtlog života sa onom jednom vrećicom koja leti, American Beauty, možete zamisliti zapravo što ta jedna bura plastičnih vrećica na pozornici koja je okrugla i malena, postoji dakle posebno gledalište koje se gradi samo za tu izvedbu i gdje su gledatelji jako blizu toga vjetra i taj vjetar je zaista opipljiv, kako bi rekao, sudionik predstave. Možda čak možemo govoriti da je riječ o duetu. Sve te zapravo predstave izlaze iz ovog površnog poimanja pojma cirkusa i ulaze da apsolutno u područje izvedbe teatra, kazališta. Pa da, mislim, ti su umjetnici često prerasli i naravno zato što su jako osobeni, posebni, prerasli su to neke kategorije u kojima ih uopće možemo identificirati sa jednom ladicom. Dakle, oni jednostavno su kreirali neke svoje ladice i žive svoje identitete. Pa zato ovakve predstave možemo gledati i u raznim selekcijama koje su vezane uz vizualno kazalište ili uz neke likovne umjetnosti, performans, dakle, dolazi iz tog suvremenog cirkusa, mislim da se zato
čak i kada se žele odgraditi od nekih drugih cirkuskih umjetnika koji trenutno stvaraju, ali i dalje se identificiraju barem historijski kao netko ko je potekao iz toga. Dakle, i Fia Menard je krenula iz tog jednog francuskog kruga novog žongliranja, kako se to danas evo zove. Dakle, koji je pokrenuo Jérôme Thomas, jedan veliki umjetnik žongliranja. I baš mi je zapravo zanimljivo da u jednoj disciplini koja je nekako vrlo kruta, za razliku od akrobatike, zračne ili one na tlu, gdje zapravo tijelo puno govori. Dakle, jedna disciplina koja je nekako ograničena mogućnostima manipulacije objektima. Zanimljivo je zapravo promatrati te umjetnike koji unutar tih jako ograničavajućih elemenata kreiraju nešto zaista posebno i svoje. Dakle, uspijevaju pronaći prostora da prenose i osjećaje i dakle, da nas ne fasciniraju samo sa vještinom ili sa brojem predmeta koji neobjašnjivo lete po zraku, nego i nas nekako odvode u taj svijet da i mi zajedno lebdimo s njima. Dobro, danas je vrlo teško zapravo ograničiti gdje počinje i gdje prestaje izvedba. I ove predstave smo zapravo i mi htjeli najaviti. Što još imate u rukavu? Samo da još ponovimo ovo što smo rekli da je u ZKM-u, ja sam još zaboravio kad je. Znači u nedjelju i ponedjeljak. U nedjelju u 17 sati počinjete program, dakle svakih par sati ćemo gledati do ponedjeljka navečer predstave, dakle u 17 u nedjelju, 11 i u 17 u ponedjeljak su ove dječje predstave, poslije podnevnog fena, a na večer u 21 sat predstava Vortex i u nedjelju i u ponedjeljak. Također ova Freaky Friday u 21 sat u petak, sutra u 20 sati besplatan ulaz na cirkusku srijedu kojom se zapravo gledatelji mogu zainteresirati za rad ovih umjetnika iz Kompanino Nove koji sad rade s vjetrom. Dakle, samo predstavom o ledu koju smo mogli vidjeti uživo prije 4 godine. I ovo je sad nekako najaktivniji dio tog programa koji radimo u svibnju, u lipnju. Ove godine Mala performerska scena evo slavi 10 godina postojanja, pa je sam festival novog cirkusa. Tako da zapravo svaki mjesec imamo razne događanja. Već u lipnju tu je naš drugi veliki projekt Bestiarum, jedan fetish art festival koji je također za odraslu publiku, koji spaja tako jedan urbani, dakle noćni izlazak sa osobnim eksperimentom i same publike i sa izvođačima vodi art scene. Kada je to? To je 5.7. U Dramatic klubu. I tada onda selimo i u druge gradove, jer smo i obećali ove godine da ćemo i festivalske programe odnositi negdje drugdje, ne samo u Zagrebu. Dakle, idemo na Zadar snova početkom kolovoza sa jednom španjolskom predstavom. Otići ćemo i do Svetničenta u 9. mjesecu sa jednom hrvatskom emigranticu koja živi u Francuskoj. Vratit ćemo se u Zagreb sa australskim, dakle jako puno programa ove godine doista imamo. Svašta nešto. Ali teško ih je ovako pobrojati, da. Dobro, ovo što je sad tu najbliže, to smo obradili i da, lijepo najavili. Evo imamo i čini mi se nekakav filmić, trailer koji možda zapravo... nešto možda malo pogledamo. Eto. To je bila ta najava tih vrećica baletana. Jako slatko izgleda to, jel? Je. Nadam se da smo zainteresirali i neku širu publiku sada s ovim. Ovo je vrlo interesantno. Prvo smo ih isprepadali sa ovom Freaky Fridayom. Za oni koji su još ostali uz ekrane. Da vidi nešto lijepo. Da.
Ivane, hvala vam lijepa što ste nam došli i ovo predstavili. Evo, nadam se da, ako ne za Freaky Friday, evo za ove krasne vrećice koje plešu, baš su slatke. Svakako nam vratite. Hvala lijepo. Hvala vam puno. Hvala.